Godinama sam mislila da sam ja problem, da griješim, da smetam, da nisam dovoljna. Izvinjavala sam se za stvari koje nisam skrivila i zvala to ljubavlju. Ali jedne noći sam stala i pitala se jedno jedino pitanje: što ako nisam luda? Što ako sam samo bila ogledalo? Nisam bila luda, bila sam zrcalo. Sve što sam osjećala dolazilo je iznutra. Nisam bila slomljena, bila sam iscrpljena od boli koju nisam znala čitati. Prestala sam tražiti odgovore u njima. Počela sam gledati unutra i prvi put u životu vidjela sam sebe jasno. Nije me spasio nitko izvana, jedna stranica, jedna rečenica, jedna istina. Kad sam prestala bježati od sebe, sve se promijenilo preko noći. Nisam bila luda, bila sam zrcalo. Sve što sam osjećala dolazilo je iznutra. Nisam bila slomljena, bila sam iscrpljena od